Pa ovo što se događa, promjena strategije Ruske federacije u oružanoj agresiji na Ukrajini je očekujuća. Naime, onog trenutka kad nisu uspjeli postići ciljeve koje su si postavili, a koje su mijenjali nekoliko puta u posljednjih 7 mjeseci, promijenili su strategiju na način da su odlučili uništavati kritičnu infrastrukturu Ukrajine kako bi pokušali na taj način utjecati stanovništvu Ukrajine koje će ostati bez električne energije, a samim time i bez brojnih drugih usluga i sposobnosti koje društvo osigura, odnosno država osigurava društvu, da će na takav način pokušati prisiliti stanovništvo da prisili politički vrh države da donese odluku o završetku oslobodilačkih operacija i na početku pregovora sa Rusijom, ali pod ruskim uvjetima. Međutim, to je ono što bi se reklo kod nas račun bez krčmara. Naime, odluka i moral ukrajinskog stanovništva je na znatno višoj razini i ne ovisi toliko o tim stvarima kao što je pitanje električne energije. Oni imaju problema i svjesni su toga, ali su postavili viši cilj, a to je oslobađanje države od ruskog okupatora. Međutim, to pokazuje jednu drugu stranu, koliko su ruske oružane snage svjesne da one vrlo loše stoje na vojnom polju, kako im vrijeme ne ide u korist, te bez obzira što neki govore da će zima usporiti operacije, prema mojim informacijama, ukrajinska strana se sprema i za ozbiljna napadna oslobodilačka djelovanja tijekom zime, tako da možemo očekivati nastavak ofenzivnih operacija gotovo na cijelom ratištu, od sjevernog dijela Luhanska pa sve do utoka rijeke Dnjepar u Crno more. Mislim da predsjednik Putin je blizu shvaćanja da je on izgubio ovaj rat. Naime, već od drugog dana agresije na Ukrajinu, 26. veljače, on je shvatio da ne može ispuniti prvi ključni strateški cilj, a to je da brzim prodorom specijalnih snaga duž rijeke Dnjepr i njenim zapadnom stranom prebaci svoje postrojbe za specijalne operacije u središte Kijeva, gdje su i trebali dočekati ubačeni diverzanti i da na takav način pokuša prisiliti tadašnji i današnji politički vrh Ukrajine na kapitulaciju, priznavanje ruske okupacije i instaliranje nove proruske političke vlasti. Gubitak Hersona je jedan od onih točaka u ovom ratu koji odgovara odlukama Rusije da se povuče i sa sjevera i sa istoka Ukrajine i sa područja grada Kijeva i sa područja Sumija i sa Harkiva. Prema tome, to je samo posljedica logičnih napadnih oslobodilačkih operacija oružanih snaga Ukrajine koje ne srljaju i koje racionalno planiraju svoje operacije u snažnu pomoć obavještajne zajednice. Naime, Herson je izgubljen za Ruse bio već prije 2,5 mjeseca. Samo je trebalo vremena da to Rusi shvate i da pokušaju napraviti sve da izvuču onih 20.000 pripadnika svojih oružanih snaga sa tog područja da ne bi se dogodila situacija da svi nastradaju u oslobodilačkim operacijama Ukrajine. Ono što ukrajinske oružane snage rade je planiraju svoje operacije na izuzetno sposobnim obavještajnim i kvalitetnim i točnim i pouzdanim i relevantnim obavještajnim podacima, te sa ciljanim djelovanjem operativnih snaga kojima raspolažu, kako bi sa manjim udarima i brzim udarima oslobodili što je veće područje i nanijeli praktički strateške poraze Ukrajini. Jer Rusiji, ispričavam se. Jer ono što se vidjelo recimo na području Harkiva i probor prema Izjumu i prema Kupjansku i sada prema Svatovima, to su sve ozbiljne operacije strategijske naravi koje će vrlo vjerojatno u sljedećih mjesec dana dovesti do toga da će se granice između dviju strana vrlo brzo približiti onoj granici koja je bila prije početka agresije, odnosno 24. veljače. Pogotovo to govorimo o području na sjeveru Luhanska. I pitanje izazova koje će biti posebno zahtjevno za Rusiju i za Ukrajinu je taj kopneni spoj između okupiranih područja Donjecka i Krima, koji će za Ukrajinu, koji je za Rusiju jedna od ključnih točaka njihove agresije, a za Ukrajince je pitanje identiteta i nacionalnog ponosa. Ono što su Ukrajinci već uspjeli, prebacivanjem na lijevu obalu Dnjepra i učvršćivanjem laganih mostobrana djelovanje svojih operacija, samo ukazuje da Rusija
ima razloga zašto uporno i snažno inzistira na pregovorima već dulje vrijeme. Ukrajina zna da vrijeme radi za nju i Ukrajina dokle god ima potporu svojih saveznika, Ukrajina će nastaviti oslobađati svoj teren. Pregovori se održavaju već dugo, odnosno razgovori se održavaju već duže vrijeme preko različitih posrednika. Svjedoci smo ovih dana da su u posljednjih 10 dana oni intenzivirani, te je vrlo vjerojatno da se radi o približavanju određenih stajališta. Naravno, u tom trenutku, u jednom trenutku će se u te razgovore trebati uključiti Ukrajina i Rusija na najvišim razinama koje su moguće u tom trenutku, naravno ne na razini predsjednik Zelenski i predsjednik Putin jer je još rano za takav razgovor. Međutim, budimo sigurni da će vrlo vjerojatno i ovaj rat kao i svaki drugi završiti za zelenim stolom.